Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Dan 2. Dragi slušatelju, ako si možda naišao na ovaj audio zapis, a nisi poslušao prethodni, pozivam te da se vratiš jedan dan unatrag i poslušaš ranije snimljenu poruku kako bi bio u toku i dobio cjelokupnu ideju o tekstu koji promišljamo. Također te pozivam da pročitaš cijelo 12. poglavlje poslanice Rimljanima. Trenutno smo na drugom odlomku iste poslanice. Biblijski tekst koji ćemo čitati. Zbog dara koji mi je dao Bog po svojoj milosti, govorim svakome od vas. Nemojte sami sebe precjenjivati. Radije procjenjujte sebe razumno, s obzirom na mjeru vjere koju je Bog dao svakome od vas. Tijelo svakoga od nas sastoji se od mnogih dijelova i svaki od njih ima drugčiju službu. Isto tako, iako nas ima puno, jedno smo tijelo u Kristu i svi smo dijelovi tog tijela. Svatko je od nas povezan sa svim drugim dijelovima. Rimljanima 12:3-5. Prisjetimo se spomenutog retka iz proteklog audiozapisa. Jer od svakoga kome je dano mnogo, mnogo će se i zahtijevati. Kome je mnogo povjereno, više će se od njega i tražiti. Ovaj tekst je zapisan u Lukinom evanđelju u 12. poglavlju 48. retku. Nadalje, u čitanom odlomku 12. poglavlja, Pavo započinje tekst sa zbog dara koji mi je dao Bog po svojoj milosti. Ranije smo zaključili kako su Pavlu dodijeljene spoznaje o proroštvima Starog Zavjeta, nebeske objave i apostolska služba nežidovskim narodima, ali je Boži standard po pitanju svetosti jednak za sve iskrene vjernike Isusa Krista. Drugim riječima, kakav god da si dar dobio od Boga, nemoj se zbog toga precjenjivati, već se procjenjuj razumno, odnosno budi skroman i ponizan pred Bogom i pred drugima s obzirom na mjeru vjere koju ti je dao Bog. U nastavku Pavao govori kroz sliku o ljudskom tijelu koja je jedna cjelina, ali se razlikuje po udovima koji imaju drugačije uloge. Nogama hodamo, rukama hvatamo, glavom mislimo itd. Također je Kristova crkva pozvana na jedinstvo nazvano tijelo Kristovo, u kojem su vjernici povezani jedni sa drugima, pozvani na život u svetosti. Ako svatko od nas čezne za osobnim življenjem svetoga života i svetoga suživota sa drugim vjernicima, onda je tijelo posvećeno Kristom i ispunjeno u Božoj volji. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.